zastupnika. Za gospodine Petrov. Koga pitate sada? Gospodina Petrov. A što se tiče same trgovine HDZ-a i SDP-a, u to stvarno ne želim ulaziti. Ja taj prijedlog nisam vidio, to se može pročitati negdje u novinama. To su oni održavali na njihovim sastancima, pa kad budu dovoljno transparentni da s tim izađu u javnost, onda možemo komentirati i njihove namjere. Ono što smo mogli čuti je upravo ovako kako ste vi rekli, ali opet ću reći, to su dogovori HDZ-a i SDP-a iza zatvorenih vrata uz milijun drugih ustupaka s jedne i s druge strane, što mi znamo. Pa evo, ja se ispričavam, ali ne bih komentirao dok ne dobijem upravo te papire o kojima vi govorite. Da znamo što je bilo na stolu, a nije bilo samo na stolu to koliko sam čuo. Je li može pitanje o drugoj temi ili isključivo o poreznoj? Ako imate još ovih, ako ne, onda možemo. Danas su u javnosti curile prve konture drugoga dijela porezne reforme. Jeste li ih imali prilike vidjeti, barem ovo što je izašlo u novinama, i je li to zaista reforma kod koje će imati korist građani, ili kako su već prvi komentari, superhik reforma? Pa ovo ne znam šta bi vam drugo mogao reći. Dakle, mi svjedočimo samo medijskim patkama. Još uvijek nemamo te papire, oni svako malo mijenjaju najave kojima će navodno provoditi novu poreznu reformu. Sad zaista nema smisla komentirati nešto što nemamo uvid ili nešto što će oni promijeniti u roku od tjedan dana nakon što puste prve probne balone pa gledaju kako će se to odraziti. Umjesto da stvarno naprave kvalitetnu analizu, mjere učinke tih svojih promjena i nakon toga kažu da evo ovo će biti dobro. Ali već ako bih trebao komentirati ono što se pojavilo jučer ili kad u medijima, mislim, ta stvarno reforma nema smisla, jer na kraju kada gledate bruto plaću od 10.000 kuna, to znači da će poslodavci dobiti negdje oko 60 kuna, pa vi meni recite što će oni napraviti s tih 60 kuna i kako će se to rasteretiti rad sa 60 kuna. Prema isto tim neslužbenim najavama ne bi se išlo u smanjenje opće stope PDV-a, je li to dobra odluka? Mislim, kome ide u prilog smanjenje stope PDV-a s 25 na 24? Ko su oni koji će na kraju zaraditi s time? I što se u odnosu na tih dvije i nešto milijarde kuna koje bi se na kraju dobile sa tim smanjenjem, za mene je puno kvalitetnije ići u rasterećenje rada. Gospodin Plenković govori da je za njegovo vrijeme plaća narasla za 750 kuna. Da, ali isto tako ne spominje da je preko 50% plaća danas u Hrvatskoj ispod 5000 kuna. Isto tako se ne spominje da se u rasterećenje plaća nije išlo u onom dijelu od 5 do 10 tisuća kuna, gdje bi se zapravo najviše osjetilo sve to, gdje bi poslodavci imali najveći manevarski prostor. To su prostori gdje se treba na kraju raditi promjene, gdje će poslodavci i radnici na kraju osjetiti. Na ovim mini poreznim reformama je čisto priljevanje iz šupljega u prazno. Niko ništa na kraju neće osjetiti. Niti će radnici imati veće plaće, niti će poduzetnici imati većega prostora. Možda, mislite li da sada kada se ukinu ti doprinosi na plaće, da bi poslodavci trebali svojim radnicima ponuditi nove ugovore o radu, da im povećaju plaće, ili bi trebali taj novac iskoristiti za ulaganja, za općenito, za rast zapošljavanja, kako je to rekao ministar Marić, da će se dogoditi rast zapošljavanja i standarde? Pa ovo, meni je drago da će se dogoditi rast zapošljavanja sa dodatkom od 60 kuna. To je odlična porezna reforma i odličan poticaj za novo zapošljavanje. Kako bih trebao biti sarkastičan, ali upozorili su me da ne budem sarkastičan, jer to nekad ljudi ne mogu razumjeti. Naravno da ne možete očekivati nekakve velike poticaje u zapošljavanju, nekakve velike promjene, osim dodatnog iseljavanja, kad ljudi shvate na kraju da ih opet vuku za nos, da se opet neće apsolutno ništa promijeniti, a da u svim medijima vam vrište najave kako će svima rast plaće. Pa dobro, vjerojatno gospodin Plenković smatra da ima posla sa brojnim ljudima koji imaju intelektualne teškoće, koje neće shvatiti ono što se događa. Evo, mi upozoravamo ljude, plaće vam s ovim prijedlozima koje su oni pustili kao probne balone. Neće rasti, poslodavci neće imati dodatnog manevarskog prostora, znači neće se rasteretiti rad. Dakle, ovo vam je čisto preljevanje iz šupljeg u prazno.
Mogla bi plaća rast nekim saborskim zastupnicima, miče se ona razina, znači više stopa od 36% neće vrijediti na 17.500 kuna nego na 25 ili 35. Da, to sam vidio. To sam vidio, nažalost, ljudima koji imaju veće plaće će više rasti plaća. Ali mi se zaista ne zauzimamo, zato smatram da oni ljudi koji primaju do 10.000 kuna plaću u Hrvatskoj su oni koji su najbrojniji, pogotovo oni ispod 5.000 kuna i to su ljudi kojima se treba pomoći, koji trebaju na kraju osjetiti taj rast plaća. To su oni koji su najbrojniji u Hrvatskoj i njima treba pomoć, za njih se treba boriti, a ne samo za one koji, oni koji su imali plaću iznad 10-12.000 kuna, njima je već raslo prošle godine plaća. Za ove druge se treba boriti. I to je manje od 5%. 2-3% je onih koji imaju tako visoka primanja. To je izuzetno malo. Dakle, oni će u pravilu osjetiti najviše ovu predloženu poreznu reformu. Dakle, ona se ne smije raditi za 2-3% u najvišem platnom razredu. Hvala. Bili smo u preskonferenciji kluba Mosta. Idemo sada do naše Katarine Brečić koja prati i ovaj događaj. Katarina, o više tema se na Mostu govorilo, ali između ostalog evo sama tema uvođenje novih načina glasovanja o izborima za Europski parlament, Hrvatski sabor i ostale funkcije. Paralelno sa tom temom i građanska inicijativa Narod odlučuje već u nekoliko navrata vrši pritisak da se krene prebrojavati ova njihova inicijativa za referendum. Ne zna se niti kako, niti kada će to početi, niti postoji određeni rok. Što Most poručuje? Ovoga tjedna inicijativa Narod odlučuje ima dvije konferencije za medije kojom vrše pritisak da Ministarstvo uprave krene s prebrojavanjem glasova. Tražili su da DIP to učini, da njima jedinima vjeruju, no DIP je poručio u više navrata da su oni nenadležni za to. Što se tiče samog Mosta i teme njihove konferencije, to je bila tema traže da se uvede dopisno elektronsko glasovanje već na idućim izborima za Europski parlament i ako se ne stigne do tada taj sustav primijeniti, tada barem da se to primjeni na iduće parlamentarne izbore. Poručuju da se običnom većinom mijenja taj izborni zakon da bi se tako što uvelo i pozivaju ostale stranke da to primjene jer je, kako kažu, i preporuka Europske unije da se uvede dopisno glasovanje kako bi se povećala izlaznost na izborima. Bila je to prilika da Most i Božu Petrova pitamo o nekim aktualnostima, odnosno da komentiraju ove najave neslužbene koje postoje za izbornu reformu, konkretno što se tiče odustajanja od smanjenja opće stope PDV-a, kako piše Jutarnji list. Božo Petrov se slaže s time i pita se kome bi koristilo da se smanji opća stopa PDV-a, kome bi koristio taj manjak u državnoj blagajni. Što se tiče ostalih najava da bi se ukidali doprinosi na plaće, što bi u principu ostalo poslodavcima, ne i radnicima, prema računici Bože Petrova tu bi se radilo o svega 60 kuna koje bi ostali poslodavcima, pa mu nije jasno što bi poslodavci trebali s tim iznosom koji bi dobili od vlade. Da, Katarina, vezano za poreznu reformu, u medijima su se pojavile neke nove informacije. Naravno da je porezna reforma višeslojna i kompleksna, međutim, ugrubo sve zanima poslodavce hoće li što god im se olakšati s poreznom reformom, a sve zaposlenike hoće li plaća rasti, odnosno sve potrošače hoće li doći do smanjenja cijena nekih proizvoda. Sad je sve na razini špekulacija, ali otprilike što se najavljuje u medijima da bi se moglo dogoditi. Pa prema onome što je saznao Jutarnji list, smanjenje opće stope PDV-a s 25 na 24% neće biti, iako su vlada i ministar financija to najavili, no mogao bi se smanjiti PDV na ribu, svježe meso, voće i povrće. Prema najavama ta stopa bi se mogla smanjiti s 25 na 13%. U Ministarstvu financija za sada ne potvrđuju ovu informaciju, isto tako ne potvrđuju niti da su spremni ukinuti doprinose za zapošljavanje i ozljedu na radu, ali isto tako, kako Jutarnji piše, povećati doprinose
doprinos za zdravstveno osiguranje za 0,5%. Tu poreznu reformu ministar financija trebao bi predstaviti idućeg tjedna u srijedu na sjednici vlade, prije toga u ponedjeljak na predsjedništvu HDZ-a, utorak koalicijskim partnerima. To su za sada te neke neslužbene informacije, evo kažem, u ministarstvu financija za sad ne žele potvrditi niti jednu od tih informacija. Hvala ti, Katarina, na ovoj analizi. Katarina Brečić uživo se javila s Markovog trga. Izraelski predsjednik i hrvatska predsjednica prekjučer su posjetili spomen područje Jasenovac, najveći ustaški logor na području Hrvatske u Drugom svjetskom ratu. Predsjednica nikada za mandata nije bila na službenoj komemoraciji ubijenim Židovima, Srbima i Romima. Ne želi, kao što je više puta naglašavala kao predsjednica, sudjelovati uopće na bilo koji način u daljnjem intenziviranju ideoloških podjela. Sa nama je u studiju Novog dana predsjednik Židovske općine Zagreba i koordinacije židovskih općina u Hrvatskoj, Ognjen Kraus. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Bilo je više analiza u medijima, govora predsjednice. Ocijenjeno je s mnogih strana da je zapravo ove prilike ona na najjasniji način zapravo iznijela svoj stav o temeljima na kojima leži Hrvatska, o antifašizmu, o žrtvama. Naravno, dotaknula se i polemika koje se vode u hrvatskoj javnosti i nazvala ih zbog mnogo razloga emocionalnim. Kako ste vi doživjeli njezin govor? Pa da ste mi pitali dva dana ranije šta će biti, ja sam točno znao kako će glasiti govor gospođe predsjednik. To nije prvi puta da ona jasno govori o tome šta je bio Jasenovac, šta je bila nezavisna država Hrvatska. To je uvijek kada je potrebno izraziti stav koji će zadovoljiti Europsku uniju, koji će zadovoljiti saveznike, odnosno one pred kojima to treba prezentirati. To je bilo isto tako slučaj, ako te sjećate, nedavno kad je bila ona američka delegacija u Zagrebu. Govor je naravski bio u redu, dapače, i emocionalno obojen, ali ono što mene svakako smeta, da kada govorimo o ustaškim zločinima i kada pogotovo kada smo u Jasenovcu, onda smatram da ne možemo, kao i uvijek, što naši političari govore, da onda uklope u taj govor da govore o žrtvama fašizma, nacizma i totalitarnih sistema. U tom istom logoru su završili svi oni koji su bili protiv ustaškog režima. Tu su bili članovi partije, tu su bili i uhapšeni partizani, tu su bili i oni, što u govoru se govori, na kojim je osnovama ZAVNOH-a osnovana i stoji u Ustavu Republika Hrvatska. Jasenovac je mjesto gdje govorimo o žrtvama. Isto ono što me smeta, a to je manipulacija sa brojem. Nikada židovska zajednica nije bilo manipulacije. Mi danas znamo, imamo točan popis žrtava koje su stradale u Jasenovcu s jedne strane, a druga strana, treća stvar koja mi isto tako smeta, da se uvijek u takovim govorima spominje kolektivna krivnja ovog hrvatskog naroda. Nitko nikada nije govorio o kolektivnoj krivnji hrvatskog naroda, pogotovo ne sa strane Židova i židovske zajednice, a pogotovo ne zato jer je partizanski pokret u Hrvatskoj bio najjače prisutan i dao veliki broj žrtava, a o tome se danas ne želi i ne govori, i mi danas ne slavimo kao država niti dan pobjede, kada je upravo ono na čemu je osnovana i Republika Hrvatska zapravo se stavlja u zapećak.
Kada govorimo o samoj koloni sjećanja, evo i nama novinarima je na taj dan koji bi trebao biti dan pijeteta, zapravo uvijek žao kada su kolone podijeljene. Znamo stav predsjednice zašto ne prisustvuje državnoj komemoraciji upravo zbog tih podjela. Znamo da židovska zajednica, ako se ne varam, unazad 3 godine ima svoju odvojenu komemoraciju. Da li ste na bilo koji način razmišljali o tome da prestanete s tom praksom? Odvojili ste se da bi i vladi zapravo poslali poruku da ima puno nezadovoljstva vezano za način na koji se tretira prošlost. Da li se što promijenilo ove godine? Pa nastojanja u svakom slučaju postoje. Ja sam isto tako, kada govorimo o nezajedničkim komemoracijama, iskreno ću vam odgovoriti ovako. Već i ranije, ne samo zadnje 3 godine, židovska zajednica, odnosno dosta članova židovske zajednice je htjelo da mi to sami komemoriramo svoje žrtve. Upravo radi svega onoga što se je događalo, manipuliralo sa logorom Jasenovac, da to nije logor smrti, nego je logor, da ne kažem, da se ne sjetimo prvih zaključaka koji su čak i sa saborskom komisijom išli da se radilo o samo nekoliko stotina židovskih žrtava u Jasenovcu. To se provlačilo godinama. I sve što se do dan danas događa, a i ono što što do dana današnjeg nije decidirano zauzet stav o tome šta je bila nezavisna država Hrvatska, da je to bila zapovjedna zločinačka tvorevina koja se osnivala na rasnim zakonima. I da je ta ista država imala, koja je zauzimala ne samo na teritoriju Hrvatske, nego i današnje Bosne i Hercegovine, 50-ak koncentracijskih logora od kojih su bili 15. do 20. i logori smrti. Što bi, kada je riječ o židovskoj zajednici u Hrvatskoj, vas na neki način umirilo? Da li bi tako nešto trebao izreći članovi državnog vrha? Evo, ovaj govor predsjednice sad je bio doista od početka do kraja u redu. Pa nije samo izricanje, nego su i djela i ono što se, i ono drugo što se događa. Samo se sjetimo govora i događaja u Argentini prilikom posjeta predsjednici Argentini. Ja ću spomenuti još jednu stvar koja se nedavno dogodila pred mjesec dana, a to je bio dan ustanka, to je 22. lipnja, dan antifašističke borbe. Isti dan je bila i komemoracija u Jami Jazovci, koja je bila pokroviteljica predsjednica Republike. Tu sve žrtve treba komemorirati. Samo je pitanje šta mi sa takvom komemoracijom radimo. Ta delegacija je isto 2 dana ranije, kao i delegacija bila primljena kod predsjednice. U toj delegaciji su bili ljudi koji propagiraju ustaštvo. Na toj komemoraciji, osim što je, ja sam rekao malo prije da treba komemorirati sve žrtve, komemoraciju je vodio gospodin Bujanec. Mi svi znamo ko je on i koji su njegovi politički stavovi, i ne mogu shvatiti da predsjednica može biti pokroviteljica jedne takve komemoracije koju vodi jedan Bujanec, na kojem je bilo i ustaških znakovlja i govora o nezavisnoj državi Hrvatske kao snu. Smatrate li da će i na idućoj komemoraciji u Jasenovcu da ćete biti u odvojenoj koloni? Uvijek se propituje da li bi trebalo iz svog primjera ići nekim drugim putem i biti u tom ozračju pijeteta, a ne podjela kada je riječ o poklonu žrtvama. Ja vjerujem i želim vjerovati da ćemo ići zajedno. Ja sam rekao jednu stvar, da treba se pridržavati Ustava i zakona koji postoje.
zakoni koji se ne provode. To je pitanje i oznaka, to je i pitanje ovo u zakonu što isto negiranja zločina, negiranja postojanja logora. Na to nitko ne reagira. Kako ocjenjujete... Da ima pokušaja u tome, ima. I ovo, ja mogu reći da i od strane predsjednika vlade, a isto tako i od Ministarstva kulture koje na tom polju što se tiče samog Jasenovca i što se tiče ovo, želi nešto učiniti. Koliko je značajan i važan za židovsku zajednicu u Hrvatskoj posjet izraelskog predsjednika? Mi znamo da je tome i prethodila zapravo hrvatska odluka o nabavi borbenih aviona, pa tako to ima sad jednu gospodarsku i bilateralnu dimenziju. Govor koji je bio izraelskog predsjednika Rivlina u Jasenovcu bio na hebrejskom i također je poslao jasnu poruku da se zapravo iz moralnih razloga treba jasno odrediti u Hrvatskoj prema prošlosti. Mislim da je predsjednik Izraela bio potpuno jasan kada je rekao da je moralna obaveza Hrvatske da se svoj odnos prema zločinima i nezavisnoj državi Hrvatskoj treba zaista staviti na ono mjesto na kojem to stoji. Što se tiče odnosa, odnosi između Republike Hrvatske i države Izrael postoje dugi niz godina i oni su s vremenom sve bolji i bolji. Ja to pozdravljam u svakom pogledu i nas to veseli. Ali ovo što me pitate za avione, to tome ne znam ništa, niti je to ovo, to je ni stvar to politike i nije tema razgovora. Vertikala obrazovanja je nešto što bi trebalo generacije podučiti o prošlosti, a mi uvijek o prošlosti na više različitih tema imamo različite polemike, pa evo neke su već začete kada je riječ o novoj kurikularnoj reformi i tu se već neka koplja lomimla oko primjerice sadržaja povijesti. Što očekujete od tog velikog novog zamaha u obrazovanju? Pisat će se i novi udžbenici. Što bi u njima trebalo biti kada je riječ o zločinima u prošlosti? Ja sam, kada je započela kurikularna reforma, zaista vjerovao da će se nešto učiniti. S vremenom vjerujem se manje i manje. Jer ne vidim da se nešto radi, vidim da se stalno netko ima prigovore, stalno se nekom ili ovo strane ili s one strane želi podići ili zadovoljiti sve interese. Mislim da postoji jedan jedini interes, a to je obrazovanje koje će dati jednu široku kulturu koja se neće na sitnicama zadržavati. Ono što je bilo, recimo, nekakvo klasično obrazovanje pred jedno 30-40 godina. A naravski da današnje vrijeme traži nešto moderno. Ne treba izmišljati toplu vodu. Za neke zemlje znamo kako su i dobro učinile svoje obrazovanje. Ima obrazaca koje treba vjerojatno malo modificirati za naše prilike. Što se tiče povijesti, mislim da treba staviti sve na svoje mjesto. Postojali su zločini i za vrijeme rata i poslije rata, ali ne govoriti. Uvijek kada govorimo o jednim, govorimo o drugim. I to je osnovni razlog zbog kojeg nema i ne može biti zajedničkog mišljenja. Da li je trenutačno spomen područje Jasenovac svjedoči kako treba, dakle, o svemu što se dogodilo i evo daje priliku mnogobrojnim učeničkim skupinama koje idu tamo da bi vidjele što se doista dogodilo? Problem i ovoga što se danas događa je upravo to što edukacija o
vremenu Drugoga svjetskog rata nije nikakova. I što o tome šta je bio ustaški režim se nikada ne uči, niti se uči na adekvatni, na adekvatan način, a da ne govorimo kako se učilo o tome 90. godina. A što se tiče Jasenovaca, Jasenovac bi trebao upravo imati tu ulogu u školstvu. Ja sam već ranije naglasio da ulogu koju bi trebao imati, a to je zaista edukacija onome što se dogodilo. Sam muzej koji bi trebao nešto prikazati, zapravo ne prikazuje ništa od onoga što se tamo dogodilo. Vi znate da je i primjedba bila na to od strane i židovske, i srpske, i romske zajednice, da sam prikaz ne govori ništa. Tu su nalaze i učionice i sve, ko što je poznato, sa mogućnošću i postoji i druga metoda edukacije, danas moderne, koje mogu prikazati. Ali posjet i ono što djece, koliko je prošlo kroz taj muzej, je zapravo nikakav. Jer kad sam govorio o brojima, to vam je nekakvih 2-3-4 tisuće godišnje. Smatrate li da bi to trebalo biti? Ja govorim o školama i djeci, ne govorim o ukupnim posjećenosti koja se kreće nešto iznad 10.000, što isto je nešto što je zaista jako malo. Današnji ravnatelj, gospodin Pejaković, u tom smislu pokušava zaista nešto napraviti. Isto tako, ono što sam i ranije naglasio, Ministarstvo kulture, isto tako i tu imamo jedan dijalog koji već traje mjesecima, ne samo sa židovskom zajednicom, nego i sa ostalim zajednicama, to znači srpskom i romskom, u vezi uloge Jasenovca u edukaciji. Pomaka ima, ali sve puno, puno presporo ide. Gospodine Kraus, hvala vam na ovom razgovoru o tim pomacima, a nadajmo se da će ih biti. Imat ćemo prilike i kasnije razgovarati, ako ne do proljeća. Hvala lijepo. Dženje. U ovim trenucima idemo na Iblerov trg. Tamo je i dalje naš reporter Elvir Mešanović koji proučava situaciju unutar SDP-a. Elvire, počeo si sa razgovorima sa suspendiranima. Imamo li novog sugovornika? Tako je, da, SDP-ovci se ne mogu dogovoriti na koji način se bira predsjednik kluba zastupnika SDP-a, da li to samo saborski zastupnici primaju na znanje odluku predsjednika stranke ili svi moraju glasovati. Upravo o tome